Iza kuće je bacio žar i tako izazvao veliki požar kod Vrpolja gdje ponovno gori. Ustanovila je to šibenska policija i privela osumnjičenog. Upravo ljudska nepažnja uzrokuje većinu požara, ali ima i onih koji pale s namjerom, s jasnom računicom. Goran Latković istražio je može li se i kada opožareno šumsko područje prenamijeniti u građevinsko. Prvo je lokalizirana, onda se kroz dan požar ponovno aktivirao. Požarište kod Vrpolja pod stalnim je nadzorom vatrogasaca. Samo jučer spaljeno je oko 100 hektara površine. 36-godišnja koji je izazvao požar iza rešetaka je. Utvrdili smo našim kriminalističkim istraživanjem da se radi o jednom gruboj nepažnji, da je 36-godišnjak odbacio žar u blizini svoje kuće. Tu je nastala manja vatra, međutim ona je pod utjecajem jakog vjetra, nošena je vjetrom, izazvala požar većih razmjera. U jednomjesečnom istražnom zatvoru je i 28-godišnjak koji je između 5. i 7. srpnja sumnjaju zapalio 3 požara kod Dubrovnika. U MUP-u kažu da su zabilježili više od 4900 požara na otvorenom prostoru, a od toga je 336 njih nastalo kao posljedica kaznenog djela. Zbog namjernog izazivanja požara može se u zatvor do 5 godina, a iz nehaja do 3. 30 godina sam u profesionalnom vatrogastvu, znači u sustavu, vrlo, vrlo malo je namjernih požara. To se mjeri u postocima možda 1, 2, 3%. Međutim, skoro 90% požara je sigurno izazvano nepažnjom. Ne namjerom, nego nepažnjom, znači neupreznost ljudi. A ovo ostalo nekih 7, 8, 10, možda posto, to su vam prirodne nepogode, vremenske prilike, to su gromovi, to su eto, tako te stvari. U tom malom broju namjerno izazvanih požara kriju se piromani, osobe s mentalnim poremećajem, ali i oni koji se žele financijski okoristiti. Podmetanjem požara u šumi dolazi do mogućnosti prenamjene zemljišta u građevinsko 10 godina nakon požara, pa građevinska mafija vidi priliku u apsurdima zakona. Na tržištu nekretnina zemljište koje je pod šumom, dakle samo područje koje je pošumljeno, na tržištu vrijedi znatno niže. Dakle, niža je njena vrijednost od vrijednosti šumskog područja koje je zahvaćeno požarom. To naprosto iz razloga što zakon daje potencijalnu mogućnost da se opožarena područja privedu građevinskoj svrsi, dok šumsko područje takvu mogućnost uopće nema. Pitali smo 3 dalmatinske županije koliko su zahtjeva za prenamjenom opožarenog šumskog područja zaprimili. Do zaključenja teksta nitko nije odgovorio.